Naime, danas sam pozvala u Hrvatski sabor na radni sastanak predstavnike pet krovnih udruga koje zaista već godinama, neki i više od desetljeća, daju svoj obol u informaciji javnosti, u osvještavanju javnosti o važnosti prevencije kod raka dojke, svesrdno pomažu oboljelima, njihovim prijateljima, njihovim obiteljima i bez ovih udruga vjerujem da zaista hrvatska stvarnost ne bi bila ista. Rak dojke je najčešći uzrok oboljenja, malignih oboljenja kod žena i treći uzrok smrtnosti kod žena. Međutim, ono što je iznimno bitno je prevencija i rano otkrivanje raka dojke, jer ukoliko se rak dojke otkrije u ranom stadiju, šanse za izlječenje su vrlo visoke, čak i do 90%. Ovdje s nama su udruge Nisi sama, udruga pacijenata, udruga koalicije za zaštitu pacijenata, sad ja imam malo tremu, udruga Europa Doma, Dona, Nisi sam, sve za nju i Hrvatska liga za borbu protiv raka. Tako da ovo su zaista ljudi koji su u svojim područjima stručni. Neke od njih žene su i same preboljele rak dojke i svoj život su na neki način posvetile tome da pomognu drugim ženama. Ja ću sad ovdje stati. Sama preboljela rak dojke i na osnovu svog iskustva osnovala udrugu kako bismo pokrenuli neke promjene u društvu. Najpoznatiji smo po projektu besplatnog taksi prijevoza na kemoterapiju. Naša misija na neki način stalno upozoravati građane da vode brigu o zdravlju. Obilazimo Hrvatsku s jednim projektom Nisi sama, educiraj se u zdravu kavu s nama. Imat ćemo zdravu kavu u Zagrebu 3. prosinca, pa vas sve pozivam. Mislim da je iznimno važno i da je velika smrtnost u Hrvatskoj upravo iz razloga što ljudi ne vode dovoljno brige o zdravlju i dolaze, javljaju se liječniku često vrlo kasno kada je rak više neizlječiv, jer zna se da je rak dojke izlječiv u gotovo 90% slučajeva ako se otkrije na vrijeme. Evo, pozivam i vas ovdje žene da se odazovete na preventivne preglede, jer je to iznimno važno. Hvala. Pozdravljamo, naravno, i podržavamo ove mjesec svjesnosti o raku dojke. Mislim da je to nešto o čemu bismo trebali govoriti svaki dan. S obzirom da će moje kolegice već su govorili i govorit će iz ženske perspektive, ja bih želio podsjetiti da svaki stoti muškarac od broja oboljelih, odnosno svaka stota osoba od broja oboljelih je muškarac. Dakle, raka dojke nisu pošteđeni ni muškarci, pa trebamo osvijestiti i taj problem. A mislim da će svemu ostalo moje kolegice biti puno kompetentni govornici. Hvala. Puno hvala na ovom pozivu. Jako mi je drago da smo zapravo u jednoj sinergiji došli da zajednički porazgovaramo i popričamo na jednom radnom sastanku o problematici o kojoj se čini da se sve zna, međutim svaki dan otkrijemo da se zapravo ni ne zna. Ono što je jako važno je da ono što su naše udruge postigle, to ne samo mi, nego i na državnom nivou, da se u biti smrtnost od karcinoma dojke smanjila, što je meni jako, jako drago, međutim još uvijek dosta veliki broj umre od karcinoma dojke. Mi neke stvari ne možemo spriječiti, ali u svakom slučaju možemo raditi na edukaciji, na osvještavanju žena. I ono što je meni izrazito drago i što moram naglasiti je suradnja naših udruga. Mi zaista surađujemo, cijenimo jedni druge i mislim da jedino na takav način možemo dalje prosperirati. Hvala vam. Karcinom debelog crijeva je isto kronična bolest, ima puno manje pažnje. Jedan od razloga zašto sam danas ovdje da naučim od kolega kako da budemo malo vidljiviji, o tome više pričamo. Drugi je, pretpostavljam, naš najveći projekt ove godine, a to je kumulacija svih prava pacijenta na jednom mjestu, o čemu možete pročitati i vjerojatno ćemo danas nešto pričati. Hvala puno na pažnji i nadam se da ćemo, osim u 10. mjesecu, inače povremeno pričati o ovim stvarima. Lijepo je i vas i nas vidjeti ovdje u Saboru. Za sve za nju ste, nadam se, čuli. Spomenuta je ovdje koliko žena oboli i koliko žena još uvijek umire od raka. Ja bih samo rekla da je naša misija zapravo poticati žene da idu na preventivne preglede. Donekle je ili u velikoj mjeri saživio nacionalni program za rano otkrivanje raka dojke. No ono što smo mi pokušali i pokušavamo i dalje apostrofirati, to je
da skoro 20% žena je mlađe od 49 godina, one nisu obuhvaćene nacionalnim programom i mi moramo tražiti i naći načina kako se njima približiti. Ove godine po osmi put smo to učinili kroz projekt Mama bude zdrava. Nadam se da ste barem neki od vas čuli za taj projekt. Ove godine 103 tisuće djece vrtićke, školske i srednjoškolske dobi će svojim majkama uručiti jedan letak koji je preventivnog karaktera i koji će ih podsjetiti iz dječjih usta koliko je važno da budu žive i zdrave upravo za svoju obitelj. Druga stvar koju radimo već 16 godina, to je naš projekt Centra za psihološku pomoć. Nadam se da ste i za to čuli, gdje nastojimo zapravo pojedincima, bilo da su žene ili muškarci oboljeli od raka, bilo da su članovi obitelji, pomoći kroz psihološke programe, grupne radionice i različite komplementarne programe. Mislim da mogu reći da smo dobrim rezultatima i nacionalnog programa za rano otkrivanje raka dojke, kao i u dizanju svijesti u općoj javnosti, kao udruga značajno pridonijeli. Hvala vam lijepo. I željela bih naglasiti da je ovo iznimno važno kontinuirano raditi i stalno raditi na informiranju i edukaciji javnosti, ali pogotovo žena koje su ciljana populacija s obzirom da se sada nalazimo u mjesecu kojem se obilježava i podsjeća na važnost preventivnih pregleda i prevencije raka dojke. Hrvatska liga protiv raka je najstarija udruga na ovim prostorima u djelatnosti koja djeluje protiv raka i to sa ciljem i sa osnovnim aktivnostima edukacije, informiranja pučanstva i žena, edukacije i okupljanja stručnjaka i doprinosi razmjeni iskustava između stručnjaka, okuplja i druge civilne udruge, također provodi aktivnosti psihosocijalne pomoći. Imamo i klub žena liječenih od raka dojke gdje se one okupljaju redovno jednomjesečno na raznim aktivnostima poput podrške, razmjeni iskustava, muzikoterapije i sl. Ovom prilikom bi još jednom podsjetila na važnost preventive, preventivnih pregleda. Evo, ovo je prilika da svi se zajedno podsjetimo da je to važno odlaziti i odazivati se na preventivne preglede. U Hrvatskoj, na sreću, za rak dojke imamo nacionalni program organiziranog pozivanja i važno ga je iskoristiti, odazvati se i redovno raditi preglede, ali i samo preglede. Rak je uvijek ishod liječenja uspješnije ako se ranije otkrije.